Danas obilježavamo peti EU Song. To je pjevačko natjecanje učenika od 1. do 8. razreda osnovne škole Tersat, kojeg eto već peti put održavamo. Prvi smo održali prije 10 godina, nismo tako redoviti svake godine, ali s obzirom da naši učenici to jako vole, ipak ga uvijek iznova organiziramo. Ove godine se on održava prigodom 200. obljetnice škole Tersat, dakle tog našeg velikog jubileja, kojem su prethodile i druge aktivnosti. I velik broj ljudi je doista jučer posjetio školu i imao uvid u taj naš projekt. A danas, eto, je završna svečanost, da to tako kažem, gdje će učenici pokazati svoje scenske vještine, svoje plesačke, pjevačke i glumačke, rekla bih. Voditelji su isto vrlo se dobro pripremili, pa nadam se da će biti uspješno. Kao uvijek, učenici jako vole ovu našu manifestaciju, velik broj učenika u njoj sudjeluje, rekla bih negdje 60-70% učenika čak da u tome sudjeluje. Djeca jako vole ići na probe, ozbiljno to radimo, oni kroz taj proces nauče da se moraju dobro i temeljito pripremiti ako žele postići uspjeh, da se može poboljšati nekakvo početno stanje, dakle učimo ih da nema uspjeha ili rezultata bez uloženog ozbiljnog truda. A osim toga ih učimo i scenskom ponašanju, to je također važno. Natjecatelj ima ove godine 16, inače se uvijek kreće tako broj između 18 i 16. U žiriju će nam ove godine biti po peti put naš gradonačelnik gospodin Vojko Orbesan, budući da je on rekao već prvi put kada je sudjelovao da ne bi to natjecanje propustio ni zašto na svijetu. Pa eto, on nam je stalni član. Sudjelovat će također ravnatelj glazbene škole Ivana Matetića Ronjgova, Daniel Trinajstić. I on je već po treći put, čini mi se. Ove godine će nam biti i Mario Lipovšek-Batifjaka i biti će Nikolina Tomljanović. Ne, stvarno ne volim žirirat, jer uvijek tu su nijanse koje igraju i nekako to nekad znajući na onaj emocionalni moment, pa možda uvijek nekog zakineš i zato ako mogu, ako imam prilike izbjeći negdje biti u žiriju, izbjegnem. A kako sam ovdje dobar i sa Ivom i sa Franim Frletom i Tersat je, a jedina poveznica moja, mene i Rijeke, upravo Tersat, jer mi je tata Tersatjan. I onda nisam mogao jednostavno odbiti. Eto. Poprilično je onako ozbiljna kao projekt jedne škole. Mislim da je to onako preskočilo tu stepenicu nekakve školske manifestacije, jer je onako prepoznata i van granica samog Tersata i same osnovne škole Tersat. Baš zbog toga što tamo uistinu ima ono puno mladih ljudi, a njima je glazba zapravo život, onda se vidi da su tu svoju strast unijeli ovu priču i zato to rezultira ovakvom kvalitetom. Mislim da je glazba iskren jezik koji onako funkcionira u cijelom svijetu, razumiju i ne razumiju riječi. Tehničke nekakve momente ću naravno također imati u obzir, ali ako je emocija ta koja je dobra, a tehnički je možda postoji neki mali nedostatak, prevagnući ipak emocija da je do mene interpretacija došla. Eto.